To je područje koje je veličine, ajmo reći, kovanice od 5 kuna, koje se, kažem, može podražiti, a povećanjem tog područja taj podražaj postaje jači i žena lakše postiže orgazam. Žena kad nije zadovoljna sa izgledom svojih velikih usana, malih usana, ožiljkom od epiziotomije ili bilo što slično, može potražiti pomoć i mora znati da se to može tretirati. Kako ne kirurški, tako i kirurški. Od kirurških metoda, ako govorimo o velikim labijama, ti velikim malim labijama koje prelaze preko velikih labija, onda ih se može kirurški resecirati. Ako govorimo o atrofičnim, dakle ispuhanim velikim labijama, velikim usnama, možemo primjenjivati hijaluronsku kiselinu i oblikovati tu vulvu, dakle vanjski ženski spolni organ, na način da je ona puno njedrija, puno bolje oblikovana i estetski ugodnija. Također, ako ima ožiljak od epiziotomije koje smeta vizualno ili funkcionalno, također ga se može s hijaluronskom kiselinom omekšati i riješiti i iznivelirati taj defekt, znači, koji nastaje obično nakon što se zareže od epiziotomija i taj ožiljak ne zacijeli kao što bi inače. Ako postoje hiperpigmentacijske promjene, da je tamnija vulva od drugog područja okolne kože ili područje prepona, također sa pilinzima kemijskim se to može riješiti, vratiti ona ružičasta lijepa boja. Tako da puno je potencijalnih stvari koje se može napraviti, samo žena mora biti svjesna da se može nešto napraviti, da ne mora prihvatiti izgled svog spolnog organa ako s njim nije zadovoljna i da se na njega može utjecati i učiniti ga ljepšim i ženi prihvatljivijim i na taj način će se žena i osloboditi seksualno više, imat će više samopouzdanja i bit će zadovoljna. Oporavak od labioplastika, ako govorimo o operaciji malih usana, je par tjedana. Znači, to je vrlo osjetljivo područje. Ta sluznica je brzo i lijepo zarasta, ali par tjedana treba proći prije nego što spolni odnosi mogu ponovo nastupiti, s obzirom da mehaničko trenje je neminovno, znači kontakt malih usana kod spolnog odnosa je neminovan i mehaničkim trenjem se mogu ti tanki šavi koje stavljamo rastrgnuti i eventualno stvarati hematome i dovesti do toga da rezultat operacije ne bude jednako dobar i da ne zacijeli adekvatno. Dakle, bitno je mirovanje, susprezanje od fizičke aktivnosti, pogotovo vožnje bicikala ili bilo koje aktivnosti gdje dolazi do trenja tog područja i susprezanje od spolnih odnosa. Nakon 3 tjedna to tako lijepo zacijeli da žena ima potpuno novi izgled malih labija i praktički se i ne vidi da je bilo to drugačije u bilo kojem periodu. Apsolutno nijedna estetska ginekološka operacija ne utječe na osjećaj pri spolnom odnosu. Dapače, postoji mogućnost augmentacije povećanja G točke sa hijaluronskom kiselinom pri kojoj se čak taj osjećaj pojačava. Dakle, žene i pojačan imaju osjećaj kod odnosa, lakše postižu orgazme, dakle, mogu samo pozitivno djelovati te estetske operacije, kako psihološki, tako i fizički kod te augmentacije G točke. To je dobro pitanje. Znači, G točka je područje na prednjoj usni, na prednjoj stjenci rodnice, otprilike 5 do 8 cm od vanjskog ulaza, znači od introitusa. I to je područje koje je veličine, ajmo reći, kovanice od 5 kuna, koje se, kažem, može podražiti, a povećanjem tog područja taj podražaj postaje jači i žena lakše postiže orgazam. To nije jedino područje s kojim žena postiže orgazam, ali definitivno je jedno od područja koje će učiniti da žena ima bolji spolni život. Možda je to hiperpigmentacija područja velikih labija i prepona. Najviše je to uslijed trenja, znači nošenja uskih hlača, brijanja i donekle hormonskih promjena s godinama, tako da to dosta često je prisutno. Također prisutne su povećane male usne. Većina žena možda nije ni svjesna da se rodile tako i misle da sve žene imaju tako povećane, ali mi ginekolozi i pogotovo ginekolozi koji se bave estetskom ginekologijom možemo razaznati što su nekakve, ajmo reći, savršene, pod navodnicima, proporcije vulve, a i kako bi to trebalo izgledati, a u svakom slučaju te male usne bi trebale ulaziti ili tek
neznatno možda prolabirati i izlaziti izvan okvira velikih usana. Ako je to slučaj da su one mesnatije, konkretnije u smislu puno kože da ima, onda to može stvarati problema i kod odnosa i može stvarati ženi neugodnosti i kad obuče kupaći kostim, jer previše strše. Uglavnom, onda se to može kirurški riješiti i žena će biti puno zadovoljnija. Kako sa svojim izgledom, tako i sa spolnim životom. Kirurški i nekirurški ti tretmani su bezbolni i oporavak sam kod kirurških metoda je nešto dulji, ali kod nekirurških, dakle primjene hijalurona, pilinzi, je praktički ne postoji faza neka oporavka, treba se susprezati od spolnih odnosa kroz 3 dana, ali se praktički žena već isti dan može vratiti svojim obavezama, da li poslovnim, da li obiteljskim, tako da je to na nijedan način neće omesti u njenom svakodnevnom životu.